U prošlom Jugiju Ark 5. Kada su moji ljudi došli i preuzeli kontrolu nad XYZ dimenzijom, oni su se razbežali poput štakoraz broda koji tone. Otišli smo kako bismo se borili drugi put protiv vas iz spojene dimenzije. Želim da mi kažeš gdje mi je prijatelj Sora! Doma je. Na Akademiji za dvoboj. To je škola gdje se učenici uče boriti. Naš su dom napali ratnici spojenog prizivanja. Opustošili su moj grad. A moje su ljude hvatali zarobljavajući im duše u karte. Još uvijek se tamo vode borbe, Juja. Kao što vidiš, postoje mnoga mjesta izvan tvog svijeta. Samo da razjasnimo nešto. Postoje 4 dimenzije. Spojena, XYZ, sinkro i standardna. I sve se međusobno bore. Ali zašto? Zašto bi sve te dimenzije to željele? Jedan čovjek, Leo Akaba. Što je to? Bili mi netko htio reći zašto je tu drugi lik koji liči na mene? Osjećaš li moć? Ti ili ja, čija to će biti pobjeda? Mogao bih jednog dana biti najbolji. Niši se u akciju, spreman budi sad. Tvoj izazov je bilo gdje ili bilo kad. Sada riskiraj, nemoj ti odustati. I kad neće se tvoje tada sve otvoriti. Aktiviraj spell, neka moći ožive. Jer tko će sad pobjediti? Ja za tvoj spreman sam i potez je tvoj. Gubit ćeš ti, ja znam da sve ću osvojiti. Tvoj red, tvoj trik, sad izbor je tvoj. Osjećaš li moć? Dvoboj je moj, izgubit ćeš ti. Ja znam da sve ću osvojiti. Tvoj red, tvoj trik, sad izbor je tvoj. Osjećaš li moć? Zar nema još koje kamere u tom parku? Predaleko su za lociranje mete. Sora se vjerojatno vratio u spojenu dimenziju po pojačanje. Vratit će se i sve nas poraziti. Trebam biti tamo. Podignite razinu detektiranja energije na području parka. Ako stigne veliki broj boraca i pokuša izvesti napad, odmah ćemo to znati. Ne možemo samo sjediti i gledati. Moramo nešto učiniti. Ovo je moj grad. Ja ću odlučiti kako ga zaštititi. Ma dajte! Što je sad ovo? Zašto obojica izgledate kao ja? Tvoji prijatelji gubitnici nećete ovaj put spasiti. Zahtijevam revanš! Sad i ovdje! Glupost! Ne treba me nitko spasiti od sljedbenika spajanja kao što si ti, No-Go! Znači zoveš se No-Go? Već sam te upozorio, ne zovi me No-Go! Zovem se Jugo! Jugo! Funkcija dvoboja uključena. Autopilot aktiviran. Gotov si! Borimo se! Ja napadam prvi, i to žestoko! Možeš bježati, ali ne možeš se sakriti od ovog opakog zvrka! Pozdravi Speedroid Terror Topa! Wow, njegov motor! Ujedno mu je i disk za dvoboje! Zatim prizivam tuner čudovište trećeg stupnja! Speedroid Triad Dice-a! Tuner čudovište? Onda je i on sinkro prizivač! Pojačavam Triad Dice-a trećeg stupnja s Terror Topom trećeg stupnja! Kako bih pozvao mistični križni mač s moći koji može srezati svakog neprijatelja. Sinkro prizivam High Speed Droid Gendama. Energija prizivanja detektirana. Je li spojeno? Ne, sinkro. Jao meni, jako je snažna, gospodine. Sinkro energija. Kako
Zanimljivo. Čini se da imamo novog posjetitelja u našem gradu. Pitam se je li prijatelj ili neprijatelj. Ovaj tip se pojavio nijotkud. Još sinkro priziva? Ako je Juto govorio istinu, da postoji sinkro dimenzija. Možda je on od tamo? Sada aktiviram posebnu moć, High Speed Droid Gendama. Odbacujući jednog Speed Droida na groblje, ti primaš 500 bodova štete. To je za sad dosta. Daću ti priliku za borbu. Jugo je sinkro prizivač. Mislio sam da su Jutovi neprijatelji ratnici spajanja. Ja sam na potezu. Prizivam The Phantom Knights of Rugged Gloves. I mislim da će mi čizme dobro izgledati uz rukavice. Prizivam The Phantom Knights of Silent Boots. Pratiš me? Nadam se, zbog tebe. Jer sad preklapam The Phantom Knights of Rugged Gloves trećeg stupnja i Silent Boots. Ta dva čudovišta gradim preklopnu mrežu i XYZ prizivam The Phantom Knights of Break Sword. Uzdigni se, moja moćna zvijeri. Energija XYZ prizivanja detektirana. Pa sad je XYZ. Ne razumijem što se događa, gospodine. Nažalost, ja razumijem. Jugo je sigurno tamo. Jugo? On je iz sinkrodimenzije, ali ovi šašavci spajanja su mu prijatelji. Znam da se onaj no-go trenutno bori protiv Jutua. Moram mu pomoći. Ne mogu to dopustiti. Zašto ne? Zato što ne znamo je li sinkrodimenzija stvarno naš neprijatelj. Moguće je, ali ako ne napada, da Jugo će ih učiniti neprijateljima. Mislim da to nije pametno. Jesam li ti bio dovoljno jasan, Shay? Kako sam koristio Rugged Gloves za XYZ prizivanje, 1000 napadačkih bodova dodano je mom Break Swordu. Sad moj Break Sword napada i smanjio mu Kendamau. To baš nije bilo lijepo. Čekate još puno toga. Kako je moj red gotov, napadački bodovi Break Sworda vraćaju se u normalu. A, to je takva šteta. Šteta za tebe, jer upravo ću ti srušiti životne bodove. Aktiviram spell Speed Recovery i prizivam Speed Droida s mog groblja. Dobrodošao natrag, High Speed Droid Gendama. Vrijeme je da se vinemo u nebo. U sinkro stilu. Prvo, moj će Gendama pomesti tvoj Break Sword. Ne bih rekao sporo. Igram trap Phantom Sword. Daje Break Swordu dodatnih 800 napadačkih bodova. Sad je Juto u prednosti. Malo ćemo ubrzati stvari. Aktiviram trap Speed Turn. Prebacuje Break Sworda u obranu i snižava obrambene bodove za 500. Tvoj Break Sword upravo će biti slomljen. Opet krivo. Tvoj napad možda je skršio mog Phantom Sworda, ali moje čudovište je na sigurno. Aktiviram posebnu moć Gendame. Tvoje čudovište možda je sigurno, ali životni bodovi su druga priča. A i ti i ja znamo da to potpuno mijenja stvari. Wow, dečki, smirite se! Završavam krug s preokrenutom kartom. Tvoj potez, ako se uopće možeš pomaknuti. Juto! Ostani tamo! Što? Ja vučem! Prebacujem Break Sworda natrag u napadački položaj. I prizivam The Phantom Knights of Ancient Cloak! Aktiviram njegovu posebnu moć. Prebacivanjem u obranu, Break Sword dobiva 800 napadačkih bodova do kraja mog kruga. Break Sword, razbi to Gendamu na komadiće! Mogao bih iskoristiti posebnu moć Tri-Eyed Dice-a s mog groblja kako bih blokirao napad, ali... Ah!
Čini se da je Sword moćniji od Kendame. Ti si na potezu. Ako ga se usuđuješ povući, tupko. O, usuđujem se. Kao što si se ti usudio uzeti mi najvažniju stvar na svijetu. Vi ste ti koji su ukrali od mene. Dosta. Možemo o tome razgovarati nakon dvoboja. Moj red. Ha! Prizivam Speedroid Double Yo-Yo-a. Dopušta mi prizvati još jednog Speedroida s mog groblja. Dobrodošao natrag u bitku, moj odani Tri-Eyed Dice. Znam, želiš razbiti tog tipa koliko i ja. Zato se pobrinimo za to. Dobro, pojačavam Tri-Eyed Dice-a trećeg stupnja s Double Yo-Yo-om četvrtog stupnja. Zamahni krilima i stvori vrtlog uništenja. Synchro prizivam Clear Wing Synchro Dragona. I on ima Dragona. Ovo postaje opasno. Synchro prizivam Clear Wing Synchro Dragona. I on ima Dragona. Ovo postaje opasno. Idemo. Clear Wing Synchro Dragon, napadni Break Sword-a. Nebeski udar vrteće oluje. Juto! Makni se! Zahvaljujući posebnoj moći Break Sword-a, kad bude uništen, mogu vratiti dva Phantom Knights-a s kojima sam ga prizvao, ali sad su četvrtog stupnja. Jedan dobar krug zaslužuje drugi, ali ovaj neće ispasti tako dobar za tebe. Igram spell Shock Surprise! Protjerujući Double Yo-Yo-a s groblja, mogu ti uništiti Ancient Cloak-a. Mislim da ću ovdje stati. Znaš zašto sam ti ostavio ta dva čudovišta. Zato ih izvedi. Moj Clear Wing Synchro Dragon samo čeka. Pogledajmo koji od naših zmajeva je najjači. Prizovi svog Dark Rebellion XYZ Dragona i završimo s tim. Tražio si to. Ja vučem. Preklapam Ragged Glove sa četvrtog stupnja. I Silent Boots-a. Skriven u sjeni i neumoljiv u svom cilju. Zovem najopasnije kod svih Dragona. XYZ prizivam. Dark Rebellion XYZ Dragona. Nešto nije u redu sa mnom. Moja prsa kao da gore. Juto? Htio si riješiti stvari. Moj Dark Rebellion XYZ Dragon to će i učiniti. Prvo će uništiti tebe ti, a onda će uništiti sve. Juto? Aktiviram posebnu moć Dark Rebellion XYZ Dragona. Koristit ću jednu preklopnu jedinicu. Napadački bodovi tvog Dragona smanjuju se za pola. A onda Dark Rebellion XYZ Dragon dobiva te napade. Ta posebna moć srezaće napade Jugovog Clear Wing Synchro Dragona na 1250. A napadi Jutovog Dark Rebellion XYZ Dragona skaču na 3750. Samo ako ja to dopustim. Vidiš, moj Synchro Dragon također ima posebnu moć. Stavit će kočnicu na tvoj plan, a također uništava tvog Dragona. Obrnuta osveta! Aktiviram trap, Phantom Wing! On spašava mog Dragona i daje mu dodatnih 500 napadačkih bodova.
Preživio je, a njegov Dragon izašao je još jačiji nego prije. Dokrajčit ću te, a onda uništiti. Sve! Juto? Neću poštedjeti ništa. Sve će istrnuti i srušiti se. Jugo? Uništenje! Masovno uništenje! Prestanite to govoriti! Obojica! U dvobojima se ne radi o tome. Dvoboj treba biti zabava, a ne uništenje. Vrijeme za borbu. Dark Rebellion XYZ Dragon. Uništi Clearwing Synchro Dragona. Prestanite! Kao da ste zaboravili što su dvoboji. Ne biste se trebali ozljeđivati. To ne bi trebao biti rat. Zar ne razumijete? Zbog dvoboja se ljudi smiju. Trebali bi ih usrećiti. Znate zašto? Zato što ih zabavlja i onda se osjećaju dobro. Rekao si mi da se tvoji ljudi bore jer ih to veseli. Ta borba nije u tvojoj prirodi. Ne sjećaš se toga. Ne znam što mi je bilo. To nisam ja. Ne želim ozljeđivati ljude. Završavam krug. A ja ću dovršiti tebe i ovaj dvoboj. Ovo je kraj puta. Prizivam Speedroid Razoranga kako bi te dokrajčio jednom zauvijek. Što to radite? Ovo mora prestati! Ne, ne mora. Aktiviram posebnu moć Razoranga, prebacujući ga u obranu. Jedno čudovište na polju gubi 300 naparačkih bodova. Hajde, morate se prestati boriti. Ozljeđivanje Jutovog zmaja neće ništa promijeniti. Dobro, koristim ga kako bi snizio napade Clearwing Synchro Dragona. Stvarno? Da, a to pokreće posebnu moć Clearwing Synchro Dragona uništavajući mog Razoranga. Obrnuta osveta! Onda prestat ćete se boriti. Nema šanse. A? Vidiš, moj Dragon dobiva bodove. Naparačke bodove mog Razoranga. Ne, molim vas, dosta! Clearwing, napadni Dark Rebellion XYZ Dragona. Nebeski udar vrteće oluje. Juto! Hej, Juto, jesi li dobro? Što? Što se dogodilo? Jesam li pobjedio? Što je to? Juto, probudi se! Gotovo je! Ovo je tvoje. Uzmi to, Juja. Uvijek zapamti. Iskoristi svoju moć. Kako bi zabavio i nasmijao cijeli svijet. Hoću. Za tebe. Moja narukvica! Juja i Juto su sigurno blizu! Juja? Juto? Gdje su oni? Juja! Juja? Juja, što je bilo? Što se dogodilo? Juja, hajde, ustani! Juja! Našao sam disk za dvoboje XYZ dimenzije. Imam ga kod sebe, gospodine predsjedniče. Dobro. Donesi mi ga. Da, gospodine.
nakon što sam pregledao sjećanja našeg mladog špijuna Sore Persea, otkrili smo zanimljive stvari. Točnije, ovaj primjerak. Ona je četvrti dio kojeg sam tražio. Njeno ime je Zuzu Boyle. Nađi je i dovedi je ovamo. Juri.